i dobrodošli na predstavljanje sljedeće ponude trezorskih zapisa Republike Hrvatske. Prije nego što vam predstavimo novu ponudu trezorskih zapisa, dozvolite da se kratko osvrnemo na osnovne izazove s kojima smo bili suočeni i koji su nas motivirali za ova izdanja trezorskih zapisa i narodnih obveznica. Prije svega, mi smo dakle prije 18 mjeseci uočili kako postoji nedostatak koji bi trebalo popuniti, prije svega u kontekstu nepostojanja izravne ponude državnih vrijednosnih papira građanima. Dakle, građani do sada, odnosno do prije 18 mjeseci, nisu bili u mogućnosti sudjelovati u izravnim ponudama vrijednosnih papira, niti obveznica, niti trezorskih zapisa. Isto tako, u cilju razvoja tržišta kapitala, odlučili smo značajnije mobilizirati štednju građana koja je stajala pasivizirana, rekao bih, na bankovnim računima i vidjeli smo da postoji značajan potencijal s obzirom da su i kamatne stope na te depozite bile niske u smislu aktivacije te štednje upravo za ulaganje u trezorske zapise i državne obveznice, odnosno općenito državne vrijednosne papire. Isto tako, kada govorimo o financijskoj pismenosti naših građana, pojmovi kao što su obveznice, kamatne stope, prinosi, trezorski zapisi, općenito portfelj javnog duga, struktura ulagača, to nisu bili pojmovi o kojima se često raspravljalo u medijskom prostoru, tako da smo isto tako iskoristili ova izdanja kako bismo povećali financijsku pismenost naših građana. Osim toga, štednja koja je na bankovnim računima bila pasivizirana, je bila pasivizirana zbog toga što nije postojalo dovoljna alternativa za ulaganja tih depozita. Uz standardna ulaganja u koja su građani velikim dijelom ulagali, a to su ulaganja u nekretnine, vjerovali smo kako će ovaj iskorak omogućiti dobru alternativu za ulaganje tih financijskih sredstava i na kraju krajeva barem djelomično pridonijeti i smanjenju potražnje za onim za čime su svi žudili u smislu ulaganja, to je upravo bilo ulaganje u nekretnine.